Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112. U današnjem nastavku bavimo se procedurom slijetanja na MiG-29. Trenutno se nalazimo u blizini aerodroma Soči, vidljivost nije baš najsjajnija, no međutim nema veze jer imamo instrumente koji će nam pomoći da se usmjerimo prema pisti. Za početak moramo kontaktirati kontrolu leta. Prvo ćemo ući u radio meni tipkom Ž. Zatim ćemo stisnuti F5 za kontrolu leta, pa F1 za aerodrom Soči i F1 Evo, sada smo dobili upute od kontrole leta u kojem smjeru trebamo letjeti. Možemo stisnuti tipku 1 da bismo se prebacili u navigacijski režim povratka u bazu. Vidimo ovaj tu VEV. Također ovaj instrument horizontalne situacije nam pokazuje u kojem smjeru moramo letjeti. Ova žuta strelica nam to indicira. Evo, sada letimo otprilike prema točki povratka. To je točka sa koje započinjemo spuštanje prema samoj pisti, takozvani glide slope na engleskom jeziku. Također nam može pomoći i ovaj kružić na head-up displeju koji nam pokazuje u kojem smjeru otprilike trebamo usmjeriti zrakoplov, kako bočno, tako i po vertikali. Znači sad smo malo previsoko, letimo u dobrom smjeru, ali smo na prevelikoj visini, moramo biti na visini od oko 1000 metara. Oduzeli smo potisak i lagano se spuštamo prema toj visini. Imamo još oko 8 km do samog početka slijetanja. Kada dođemo do točke povratka, sustav će nas automatski prebaciti u sljedeći navigacijski režim, režim samog slijetanja. I na head-up displeju ćemo imati ćiriličnu oznaku POS. Evo, već sada možemo vidjeti. Ne, pista je točno ispred nas. Evo, vidimo ju. Još samo oko kilometar do početka. Evo ga, sada smo se prebacili u režim samog slijetanja. Kad još malo usporimo, možemo spustiti i flapsove pritiskom na tipku F. U tom trenutku zrakoplov će malo početi podizati nos prema gore zbog povećanog uzgona. To možemo kontrolirati trimom ako želimo. Flapsovi su izbačeni kao što vidimo na indikatoru dolje lijevo. A nakon toga možemo izbaciti i stajni trap pritiskom na tipku G. Možemo nastojati se orijentirati s pomoću ovog kružića na head-up displeju, tako da ga držimo otprilike u sredini, to jest možemo čak biti i malo ispod njega s obzirom da nas on navodi neposredno na, to jest samo na sredini piste. Želimo sletiti negdje bliže početku. Na head-up displeju gore nam je sugerirana brzina od 250 km/h, no međutim, evo ga sad nas toranj traži da damo zahtjev za konačno slijetanje, opet Ž i nakon toga 1, F1. Dobili smo odobrenje, idemo prema pravoj pisti, znači pista 06, mi idemo otprilike u smjeru od 60 stupnjeva, to je prava pista. Kao što sam govorio, sugerira se, pa naravno da čak i pravi priručnik za pravi MiG-29 sugerira da se slijeće brzinom od oko 250 km/h. Meni osobno je to malo prenisko, prvenstveno zato što u tom slučaju napadni kut mora biti prilično visok. To možemo vidjeti ovdje na ovom instrumentu. Time se M je vidljivost
relativno loša jer moguće je da od nosa nećete vidjeti samu pistu, a M se i povećava vjerojatnost da zapnete repom za samu pistu, tako da ja više volim slijetati na brzini od nekakvih između 270 i 290 km na sat. Ono što je jako bitno je ovaj tu instrument, okomita brzina, idealno bi bilo da bude oko 2 do 3 metra u sekundi, ne više od toga. Sad radimo male korekcije kako potiskom, tako i pilotskom palicom. Održavamo brzinu oko 270-280. I neposredno prije samog slijetanja pazimo da nam vertikalna brzina ne bude previsoka. Kada dotaknemo tlo, smanjujemo potisak do kraja, držimo tipku duplo V, to su kočnice na kotačima. Evo ga. Sletjeli smo, kočimo. Kada brzina padne ispod 250 km na sat možemo aktivirati i padobran. Ovdje nije neophodno, ali možemo ga svejedno aktivirati, čisto da to demonstriramo. Padobran ne smijete koristiti ako postoji snažan bočni vjetar jer bi vas mogao zanijeti. Nakon toga još jedan stisnemo P da odbacimo padobran. I sada lijepo samo odrulamo na stajanku, odnosno parkiralište. To je bilo to što se tiče slijetanja. Ovo je procedura koju ćete morati podosta vježbati. Ovako u teoriji zvuči jedino, međutim u praksi će vam trebati nekoliko desetaka slijetanja dok uspijete uspješno spustiti ovaj zrakoplov. Nije baš najjednostavniji, još smo danas čak i slijetali bez ikakvog vjetra, kad postoji nekakav bočni vjetar ili turbulencija, onda je sve to još i puno kompliciranije. U svakom slučaju imate instant misije koji vam omogućuju vježbanje slijetanja, možete i sami napraviti nekakvu brzu misiju. To bi bilo to u ovom nastavku što se tiče slijetanja. Mi se vidimo u daljnjim nastavcima kada ćemo se baviti režimima borbe zrak-zrak. A do tada pozdrav svima i nastaviti pratiti Showtime 112.